U potezu koji je izazvao pažnju čitavog svijeta, predsjedavajuća zastupničkog doma kongresa Nancy Pelosi sletjela je utorak u Tajpej, glavni grad Tajvana. Web stranice koje prate putanju letova navode da je to bio let kojeg je pratilo najviše ljudi ikada. Neki od stanovnika izašli su i na ulice da pozdrave američku delegaciju. Kina je odgovorila pokretanjem vojnih vježbi u zraku i u morima koje okružuju Tajvan, na nekim mjestima manje od 20 km od tajvanske obale. Vlasti Tajvana saopštile su da je Kina u četvrtak ispalila najmanje 11 balističkih projektila u vode oko Tajvana. Kina je također uručila formalni protest američkom ambasadoru Nicholasu Burnsu. Peking je tvitovao i video na kojem ministar vanjskih poslova Kine Wang Yi naziva posjetu Pelosi farsom i govori da će oni koji uvrijede Kinu biti kažnjeni. Bijela kuća nastoji da umanji tenzije, navodeći da Sjedinjene Države ostaju vjerne svojoj dugogodišnjoj politici jedna Kina, koja priznaje Kinu kao državu, ali dozvoljava neformalne odnose sa Tajvanom. Nema razloga da Pekingovu posjetu koja je u skladu sa našom politikom pretvori u neku vrstu krize ili da je koristi kao izgovor da pojača agresivne vojne aktivnosti u i oko Tajvanskog zaljeva. Kina tvrdi da je Tajvan, koji ima vlastiti sistem upravljanja, zapravo kineska teritorija, a posjetu Pelosi smatra provokacijom. Kada Tajvan pruži dobrodošlicu predsjedavajućoj zastupničkog doma, trećerangiranog američkog zvaničnika u lancu komandovanja, to se Kini čini veoma opasnim i blizu ponovnog uspostavljanja diplomatskih odnosa ili barem nečega tome sličnog, što naravno implicira da se Sjedinjene Države prema Tajvanu odnose kao prema državi. Pelosi se srela sa predsjednicom Tajvana, Tsai Ing-wen, te je uvjeravala da Amerika neće odustati od svoje obavezanosti prema Tajvanu. Tsai je navela da će otok sa 23 miliona ljudi nastaviti držati liniju podrške demokratiji i neće se povući usred vojnih prijetnji. O'Hanlon kaže da ne vjeruje kako će posjeta Pelosi dovesti do značajnih problema. Mislim da će Kina osjetiti potrebu da privuče nešto pažnje svojim odgovorom i učiniti da se mi malo više zabrinemo na nekoliko dana, u nadi da će obeshrabriti bilo kakvo ponavljanje ovako nečega. Ali ne vjerujem da će to dovesti do neke vrste velike krize. Pelosi je najviše rangirani američki zvaničnik koji je posjetio Tajvan u proteklih 25 godina, a naredna stanica na njenom putovanju po Aziji je Južna Koreja.